Prikolica puna kukuruza prevrnula se u Novim Karlovcima. Do tog nesretnog trenutka došlo je kada je prikolica od kamiona, skrenuvši u desnu ulicu, upala u kanal i prevrnula se. Na svu sreću, povređenih nije bilo. Ovo nije prvi slučaj prevrtanja prikolica na našim putevima. Nedavno smo imali situaciju na drugom kraju Srema gdje je također došlo do prevrtanja prikolice u kojoj je također bio kukuruz. Ova sezona, kao što je već poznato, nije dobra za prinos kukuruza ili ima ga malo, tako da do ovih situacija ili rasipanja kukuruza ne bi trebalo dolaziti, tako da bi svi vozači, poljoprivrednici i prevoznici trebali da obrate pažnju, tim pre što se pre svega ugrožava i bezbednost saobraćaja.